Dobar dan, lijepi pozdrav. Pozdravlja vas Manitya Guru Svatika Ananda. Inače, dolazim iz Hrvatske, iz Pule. Danas vam se javljam iz juga Indije, iz mjesta natopljenom božanskom energijom mog gurua, velikog avatara Paramahamsa Šri Nityanande. U biti njegove božanske svetosti Paramahamsa Šri Nityananda. Jer Paramahamsa Nityananda je utjelovljenje kosmosa, utjelovljenje božanske energije, utjelovljenje onoga što nazivamo beskonačna svjesnost. Znači nešto što je nama tako ponuđeno da možemo vidjeti ga, da možemo učiti, da možemo uopće sa ovim našim tijelom, odnosno sa našom probuđenošću, bez obzira na kojem nivou jesmo, da ga možemo vidjeti, prepoznati, čuti, učiti, postavljati pitanja. Znači sve koje transformacije kroz koje prolazimo možemo to dobiti iskustveno. Jer jedna je nivo da čitamo knjige ili gledamo neka videa od majstora koji više nisu u tijelu. Drugo je kada je majstor živ i u tijelu je. Dapače, svaki majstor, prosvjetljeni guru, on nakon odlaska sa ovog fizičkog nivoa, on uputi učenika na živućeg majstora. Tako da, evo, mi se možemo izuzetno blagoslovljenim osjećati da živimo u vremenu kada avatar živi i hoda među nama tako dostupan, naročito sa ovom tehnologijom gdje se na YouTube-u mogu naći njegova predavanja, gdje možemo dobiti iskustvo iz prve ruke, doživljaj iz prve ruke, mi sami sjediti, slušati, dobivati to iskustvo, dobivati transformaciju i željeti ići dalje. I naravno ići dalje znači je doista stupiti u kontakt sa guruom, sa Swamidžijem na bilo koji način. Postoje online programi, postoje programi koji se dešavaju u njegovom fizičkom prisustvu. Naravno da su najbolji, najljepši, najslađi, najdivniji kada sjedimo u njegovom fizičkom prisustvu ovdje u Bengaluru, Adinamu, gdje možemo provesti 21 dan, 31 dan dok ne odlučimo što ćemo dalje sa svojim životom. Ono što bih vam htjela danas reći o tome je da Swamidži nama govori da mi nismo završili svoj život s time što smo jedan dio života, ajmo reći, odradili. Mi znamo da mnogi oko nas, pa vjerojatno i mi također smo uvijek imali tu tendenciju samo da mi je završiti školovanje, onda sam na miru. Samo da mi se je oženiti, pa onda ću biti super sretan i na miru. Ili još samo da djecu stavim na put, da mi djeca završi školovanje, onda ću biti na miru. I onda kada i to nešto namirimo, kada završimo školovanje ili kada se zaposlimo ili kad se oženimo, onda imamo osjećaj da je to sada gotovo. To je vrhunac i više ne trebamo i ne moramo ništa raditi, da se u našem životu ne dešava ništa više. Ajmo reći, oženimo se i sada ide kolotečina, školovanje djece, ići na posao, dosadno plaćati račune. Znači nemamo nešto što će nas pogurati naprijed. Ne mislimo izvan tih okvira i tih ograničenja, te percepcije, u biti naše vlastite percepcije da je sada sa nama gotovo. Swamidži to na vrlo lijep način nama prezentira i kaže da mi nismo taj gotov proizvod. Mi nismo s time što smo se udali, oženili, završili školu ili našli posao, nismo završili naše putovanje. Ima još mnogo toga što trebamo istražiti, kako trebamo ispuniti svoj život.
Nije samo zato da bismo mi mogli više raditi i imati više nečega, više zaposlenja, nego zato što kroz to mi se širimo, mi imamo ekspanziju. Ja se sjećam još davnih dana kad sam u Njemačkoj živjela, bile su dvije djevojke, na putu da budu djevojke, 15-godišnjakinje, koje su završile tu neku srednju školu, to osnovno obrazovanje, i onda su govorile o jednoj trećoj osobi koja je, isto njihovoj kolegici, koja je upisala fakultet za dizajn. Njihova reakcija je bila, za Boga miloga, pa šta će joj to? Šta će joj to ići tolike godine na školovanje, pa i onako će se udati i šta onda? Znači, taj mentalni sklop da se nakon nekog vremena kada to dostignemo, ajmo reći završimo školu, onda se oženimo i to je to. Međutim, Swamiji nam govori da mi nismo taj gotov proizvod, da mi nismo, ni kad imamo 97 godina, nama se ne zatvaraju mogućnosti napretka, uzdizanja, osim ako to mi ne zaustavimo. Zato Swamiji kaže da smo mi sjeme. U svakom trenutku našeg života mi smo sjeme sa neograničenim mogućnostima. Što to znači biti sjeme? Mi ako uzmemo sjeme jabuke, ono izgleda malecko. Nema ni centimetar veličine, 3 mm širine i to je to. Međutim, to sjeme, ono nosi snagu, sad zamislimo si ogromno stablo, vremešno stablo jabuke sa puno grana, sa velikom krošnjom, sa puno plodova, sa puno cvjetova, sa puno plodova, koje ne rađa samo jednom, nego rađa iz godine u godinu i raste sve veće i veće, sa većom krošnjom, sa više plodova. Znači, to sve je u tom jednom zrnu, u tom jednom sjemenu. Jer svako sjeme nosi sve mogućnosti. Isto tako Swamiji kaže da smo mi ta mogućnost. Mi smo velika mogućnost koja je sjeme u biti u plodnom tlu života. Znači, mi percepciju samo trebamo promijeniti od toga da smo gotovi, da više ne trebamo dalje učiti ili da ne trebamo razvijati nove vještine. Pa onda znamo, ako neko radi 30 godina u jednom poduzeću i misli da nakon toga nema ništa. I ako slučajno dobije otkaz na tom mjestu, onda je to velika drama, jer nakon 30 godina, sada ima 60 godina, sa takvim ograničavajućim mentalnim sklopom jednostavno vidimo taj otkaz kao dramu. Međutim, sa spoznajem da mi nismo gotov proizvod, nego da smo sjeme, mi ćemo čak i sa radošću to prihvatiti, jer ono što nismo možda bili u stanju sami napraviti, dati otkaz i krenuti u nešto novo, ovo nam je onda data prilika da konačno možemo raditi nešto što mi doista volimo i želimo. Da istražimo nove mogućnosti, što mi to možemo. Ima ljudi koji sa 90 godina ne misle da su završili, da su odbrojani dani, nego je svaki dan nova mogućnost. Svaki dan treba istražiti nove potencijale, nove mogućnosti i zato Swamiji kaže u svakom trenutku stalno poduzimajte nove pothvate, nove ideje, novi način razmišljanja. Unijeti život u svoj život. Unijeti živost u svoj život. Stalno sa novim pothvatima, sa novim načinima razmišljanja, novim avanturama, jer život je avantura kad ga gledamo na takav način. On postaje uzbudljiv, zato što znamo da mi možemo, mi jesmo i mi možemo. I to nikad ne završava. Jer u biti mi u ovom tijelu samo imamo iskustvo koje može trajati koliko god godina da traje. Međutim, to nije kraj. I nakon što ovo tijelo kojeg imamo završi svoje, odnosno odradi svoje, više ne može nam donijeti daljnji napredak, mi ga napuštamo i odlazimo na drugi nivo, u drugi oblik gdje ćemo onda dalje nastaviti svoje putovanje. Jer mi, što smo mi, ta duša, ta svijest, ona nikad ne umire, to je ono što mi u biti jesmo. I mi
kroz ovaj život i kroz sve druge živote putujemo, stječemo znanja. Evo, za sada toliko. Hvala na pažnji i do sljedećeg videa. Hvala lijepo i Nityananda.